Dobar dan svima, hvala vam na dolasku. Današnja tema tiskovne konferencije će biti redizajn i kao predsjednik da ćeš se zalagati u smislu djelovanja sigurnosti službi. Sigurnosne službe imaju jako bitnu ulogu u promicanju demokracije Hrvatskoj. Problem je što se u zadnjih 30 godina nije poticala njihova neovisnost. Prema zadnjem izvješću Središnje obavještajne agencije od prije nekoliko godina vidjeli smo izvještaju da veliki problem u Hrvatskoj korupcija, i to korupcija u pravosuđu. Da desetke dužnosnika u pravosudnom sustavu su identificirani kao opasnost za cijeli sustav. Problem Hrvatske koja se trenutno po korupciji nalazi na razini afričkih zemalja je pravosudni sustav bi trebao djelovati kao lijek koji će tu korupciju raditi, ali kako riješiti, ali kako će riješiti tu korupciju ako je sami lijek pokvaren. Ono što je bitno za napomenuti da od tih nekoliko godina od kad je izašlo to izvješće, da niti predsjednica, niti premijer nisu napravili nikakve egzaktne akcije da bi se taj problem riješio. I sad to je pitanje za vas, novinare, da pitate zašto se u smislu njihove ovlasti ništa nije riješilo, ni potaklo to pitanje. Jer nije u redu da, sad će uskoro izaći u svrhu poticanja transparentnosti, imaju se kartice dužnosnika u pravosudnom sustavu, njih je preko 1700, koliko sam vidio. Nije u redu da se cijeli pravosudni sustav od 1700 djelatnika penalizira zbog desetaka ljudi koji su korumpirani. To su stvari koje moramo riješiti i to spada u nadležnost predsjednika. Ja kao predsjednik ću se zalagati za rješavanje korupcije kroz sigurnosne službe, a ne da sigurnosne službe služe za praćenje ljubavnica u privatne svrhe. To je nedopustivo i to je jednostavno moralna i ustavna obveza predsjednika da se zalaže, jer 90% građana Republike Hrvatske smatra da je korupcija najveći problem u Hrvatskoj i to je na svim razinama vlasti.